pozdrav svima! Dobrodošli na virtualno predstavljanje prijemnog ispita za glazbenu školu Ivana Matetića Radivova Rijeka. Jeste li pogledali video koji je snimila naša profesorica Judita, a u kojem vam ona objašnjava i nabraja sva glazbala koja možete svirati u našoj školi? Ako niste, odmah nakon ovog videa pogledajte, a ako jeste, onda sam sigurna da već imate neku ideju što biste mogli svirati. Kada vas roditelji prijave za upis u glazbenu školu, vi ćete već trebati odlučiti i znati što ćete svirati. A onda ćete doći k nama na prvi susret. Na tom prvom susretu ćemo se jasno malo upoznati. Mi ga zovemo prijemni ispit, ali zapravo uopće nije tako strašno kako se čini i kako zvuči. To je trenutak kada ćemo mi upoznati tebe, ali i ti nas. Prijemni ispit se sastoji od tri dijela. U prvom dijelu ćemo te zamoliti da nam otpjevaš neku pjesmu. Pjesmu po svom izboru, to može biti neka pjesma koju si učio u školi, u vrtiću čak, nešto što kod kuće voliš slušati ili bilo što ti padne na pamet. Nama je bitno malo čuti tvoj glas, pa malo vidjeti i tvoj glazbeni ukus i procijeniti što i kako pjevaš. Ako i ne znaš cijelu pjesmu, nije bitno, dovoljan je samo dio, a čak ako malo i tekst zaboraviš, možeš i odnanakati, kako mi kažemo. Nakon što nam otpjevaš pjesmu, prelazimo na drugi dio prijemnog ispita. Drugi dio je zapravo jedna simpatična glazbena igra. To je igra u kojoj ćemo provjeriti tvoj smisao za ritam, ali i glazbenu memoriju, odnosno glazbeno pamćenje. A igra izgleda ovako i sad ćemo je odmah pokušati zajedno odigrati, pa ćeš najbolje vidjeti o čemu se radi. Ja ću ti otpjeskati jednu kratku ritamsku frazu, a ti ćeš je nakon toga ponoviti za mnom. Dakle, najprije ja, ti pozorno slušaj, gledaj i pamti, a onda ponovi za mnom. Evo, jedna glazbena fraza može zvučati na primjer ovako. Sad ti. Jedan primjer kako može izgledati provjera ritma. Je li bilo teško? Ma naravno da nije. I treći dio, ufe što stigli do trećeg dijela, zapravo je kombinacija ove provjere ritma i pjevanja. Pa ćemo se opet poigrati. Ja ću ti otpjevati na, dakle neutralnim slogom na, jednu melodijsko-ritamsku cjelinu, frazu, a ti ćeš ju nakon toga ponoviti za mnom. Zato nam je izuzetno bitan onaj prvi dio gdje ćemo upoznati tvoj glas, jer ćemo tako odrediti pjevaš li duboko, visoko i na koji način ćemo onda realizirati i ovaj treći dio. Pošto ja sad to još uvijek ne znam dok se ne upoznamo, negdje ovdje od sredine ću krenuti i nadam se da će vam to svima odgovarati. Dakle, malo provjeravamo opseg glasa, ponovno glazbeno pamćenje, glazbenu memoriju i možemo krenuti. Slično kao kod prethodnog dijela, kod ponavljanja ritma, ja ću otpjevati neutralnim slogom na, ti poslušaj, dobro zapamti i nakon toga ponovi za mnom. Evo, na primjer, možemo ovako. Na, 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 ti. Na, na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Odlično. Jel da mi ovo baš nije bilo teško? Zapravo je čak bilo i zabavno. I to je to.
To je sve što ćemo te pitati i načine na koje ćemo te upoznati na našem prijemnom ispitu. Nadam se da se vidimo. A sada imaš dosta posla. Razmisliti koji instrument ćeš svirati, prijaviti se za prijemni ispit u glazbenoj školi, malo provježbati, odlučiti s kojom pjesmom ćeš se predstaviti, što je jako važno. I naravno, vidimo se u glazbenoj školi. Lijepi pozdrav! Bok!